Psalam 145. Davidova pohvalna pjesma. O moj Bože, o care, veličat ću tebe. Ime tvoje blagosiljat ću u vijeke vjekova. Svakog dana blagosiljat ću te. Ime ću ti proslavljati u vijeke vjekova. Veliki je Gospod, predostojan slave, veličanstva nedokučivoga. Pokoljenje pokoljenju tvoja djela razglašava, obznanjuje silu tvoju. O krasoti slave veličanstva tvoga, o stvarima čudnim tvojim ja ću da razmišljam. Govorit će ljudi o snazi tvojih strašnih djela, a ja ću da svjedočim o tvom veličanstvu. Kazivat će sjećanje o tvojoj velikoj dobroti, klicat će radosno o pravednosti tvojoj. Milosrdan i milostiv je Gospod, spor na srdžbu i bogat milošću. Svakome je Gospod dobar, milosrdan svim svojim djelima. O Gospode, slavit ćete svako djelo tvoje, tvoj vjerni blagosiljat ćete. O slavi tvoga carstva govorit će, o snazi tvojoj svjedočit će. Djela će mu silna objaviti ljudima i slavnu krasotu njegovoga carstva. Carstvo svih vremena jeste carstvo tvoje, tvoja vladavina za sve naraštaje. Gospod je oslonac za sve koji padnu, uzdanica za sve ponižene. Tebe očekuju baš svačije oči i ti im daješ hranu kad je tome vrijeme. Ruku svoju ti otvaraš i sitiš želju svakog živog bića. Na svim putevima svojim pravedan je Gospod i vjeran je u svakom poduhvatu. Gospod je blizak svima što ga prizivaju, svima što ga u istini zovu. Ispunjava čežnju bogobojaznima, spasava ih kada čuje kako vape. Gospod brani sve koji ga vole, a zlotvore će sve da razori. Gospodu će usta moja uskliknuti slavopoje, nek sve živo blagosilja to sveto mu ime u vijeke vjekova. Amin.